U sklopu održavanja nerazvrstanih cesta u Dubrovniku pokrenuti su radovi na sanaciji mosta Ombla koji je najviše stradao tijekom prošlogodišnjeg mraza. Tvrtka IGH je obavila pregled i dala rješenje sanacije predmetnog mosta. Radit će se nove naprave na dilatacijama mosta, stali se asfalt uklanja, postavit će se novi, nadzor nad svime vrši IGH. Troškovi ovog projekta su oko 320 tisuća kuna, sami radovi ne bi trebali trajati dugo, a do početka sezone čekuje nas još projekata. Jučer smo započeli sa održavanjem, to jeste Masarikovog puta, radi se o uklanjanju starog asfalta stavljanju novih, od raskrižja ulice Žrtava Zdakse do hotela Palas, vrijednost radova je s PDV-om oko 1.100.000 kuna. Svi ovi radovi trebali bi biti gotovi prije početka sezone, a onda se kreće u novi niz sanacija i popravaka koji su uvijek potrebni.